jučer ovaj veliki događaj sa sindikatima, sada sjednicu uobičajenu tjednu parlamentarne većine, pa ukratko da pokušam rezimirati ono što smo se dogovorili, što slijedi u naredna dva dana. Dakle, prvo, izrazili smo zadovoljstvo dogovorom postignutim sa sindikatima. Jučerašnji politički dogovor, tri bitne točke o povećanju sredstava za sistematske preglede, dakle sa 500 do 1200 kuna, o povećanju troška za benzin sa 1 kune po kilometru na 1,35 kuna plus korektivni mehanizam od 10%, i naravno najbitniji dogovor gdje zahvaljujem još jednom predstavnicima sindikata, njih 13, 11 iz javnih i dvoje iz državnih službi, na spremnosti, na kompromis da se osnovica još jednom u našem mandatu podigne ovaj put sa 1. svibnja za 4%, čime smo pokazali da nam je stupanj uvažavanja, kontinuitet, dinamika socijalnog dialoga i želje vlade da pridonese jačanju ekonomskog i socijalnog standarda naših zaposlenika, njih sve skupa u javnim državnim službama ima 240 tisuća, prioritet. I na taj način smo kazali da ćemo koliko god to moguće u proračunskim okvirima pratiti našu temeljnu želju, a to je da plaće rastu. Vidjeli ste, to sam jučer govorio, da su plaće prosječno u našem mandatu porasle za 32%, da nam je minimalna plaća došla na 3750 kuna, dakle svi ciljevi koje smo kazali u programu i izbornom i programu vlade, kada je riječ o politici plaća, su ostvareni. Drugo, današnja sjednica vlade imala je tri velike točke. Prva točka je bio nacionalni program reformi europskog semestra, naslonivši se na nacionalni plan oporavka i otpornosti, koji je temelj za povlačenje sredstava i instrumenta EU iduće generacije, 95 mjera, 6 područja, upravo onako kako smo lani to definirali. Želimo nastaviti sa reformskim procesom kako bismo svakih 6 mjeseci dobili argumente na temelju ispunjenih kriterija za povlačenje po dodatnih otprilike 700 milijuna eura i time omogućili financiranje svih onih projekata koji će ubrzati ekonomski rast i ravnomjeran razvoj Hrvatske. Druga točka danas bio je program konvergencije, vidjeli ste procjene rasta, vidjeli ste sve ono što smo učinili prošle godine i sad smo rekalibrirali te procjene u odnosu na novo nastale globalne okolnosti, COVID najprije, sada je ruska agresija na Ukrajinu, posljedice na ekonomiju cijelove svijeta, na opskrbne lance, na rast cijena energenata, posljedično rast svih drugih proizvoda, pa sukladno tome i određene inflacijske pritiske.